Političkog skrbnika, to je Plenković koji za sve zna od prve minute zadnjih tjedan dana i nisu ništa poduzeli. Ja ću vojsci garantirati da će biti zaštićen od ovakvog zulog šikaniranja. Ministar se prema zakonu u stvari može iživljavati. To je interesantna zakonska odredba da može svaki ministar svakom vojniku prekinuti karijeru zato što ima tu ovlast. Ja mogu više, ali to neću raditi. Taj čovjek će biti vraćan u službu. I o tome nećemo razgovarati s ministrom, nego s njegovim političkim skrbnikom. A ministar je inače... Dakle, trebate znati još jednu stvar kada govorimo o vojsci. Dakle, već godinama je državni tajnik u Ministarstvu obrane aktivni general. Ja sam ga već 5 puta trebao u stvari umiroviti. To ne radim jer mi ga je žao na neki način. I čekam da Plenković, ovdje se govori samo o Banožiću, Banožić je politički beskućnik, da ga naprosto dakle, nekako riješim. Ne može aktivni vojnik, posebno ne general, koji nije umirovljen, biti član političke vlade. To je protivno zapadnoj kulturi i civilizaciji, hrvatskim zakonima, ustavu, svemu onome što gradimo zadnjih 20 godina. Zadnji ministar vojnik je bio general Biljavac, praktički još u vrijeme rata. I to je bilo opravdano. Nakon toga, dakle, imamo tu situaciju, ja nisam poduzeo ništa, čekam nekakvo rješenje. Dakle, Plenković se pravi da se ništa ne događa. Ovo je u stvari jedna vrlo ružna vrsta manipulacije i obračuna preko leđa jednog uzornog časnika. Mene je to iznenadilo. S kojim motivom? Ja to nisam... Dakle, koji motiv? Samo da vama... Osobna osveta, to je prvi motiv, i to je gospodin, dakle, koji je trenutno, koji može svakoga umiroviti, dakle, i sutra završiti na nekoj kloaki političke povijesti, kako je došao tako ode. Dakle, pa nekolicini mojih suradnika je rekao da tog čovjeka ne želi vidjeti. Pa šta je to? Hoćete sada napravim bartolomejsku noć, mislim, u vojsci, da koristim svoju ovlast. Mislim, ovlasti za civilizirane ono, i razumne ljude, nešto gdje paziš. Dakle, ministar i ministar vrhovni zapovjednik je više od toga. Izabran je direktno od političkog naroda da radi neki posao i ima 100 ograničenja u zakonu. I neka budu. Radi se o postrojbi koja osigurava mene. Mene. Dakle, to nije pretorijanska garda i ministar se dopusti da takvu osobu ide šikanirati. Ono što ja tražim, to će se dogoditi, da ta osoba se vrati i da ode u mirovinu dostojanstveno. Ne kao general, što treba postati 5 puta, nego dostojanstveno. Kako se to ne dogodi? A uzmeš. Žao mi je. Onda će se svi morati obratiti Plenkoviću. Koja je dublje pozadinska priča, kažete, osveta ili osobni... Ne znam, to treba obrazložiti, dakle, razumijete? Osveta protiv njega ili inad protiv vas? Dakle, to treba obrazložiti. Tu ću stati. Dakle, danas će jedan dio novinara, osim iz Hanza Presa, jer oni stalno lažu, dakle, biti briefiran, vidjet će sve dokumente, vidjet će dopise premijeru, dakle, sve se zna. To znači da dakle, niste rađen... tražili ova 2,5 mjeseca? Ministar Drenic kaže da je zatraženo na godinu dana. Pa zatražio ga je načelnik glavnog stožera. Načelnik glavnog stožera u dopisu i napisao je zbog potreba službe. Da biste to odbili, smijenite načelnika glavnog stožera, to ne može. Dakle, načelnik glavnog stožera koji je predlagatelj. Formalno. Kaže, zbog potreba službe, radi tranzicije, radi dolaska novog čovjeka kojeg sam odabrao, jednog mlađeg časnika, i radi mogućnosti da brigadir, ovdje nije bitno kako se zove, ali on ima svoju karijeru, ipak ime, svoje odlikovanja, ima ratnu školu, da brigadir dostojanstveno ode za godinu i pol dana u mirovinu. A ne da se netko koji je došao jučer iz provincije političke iskaljio na tom čovjeku. To neće proći. To neće proći. Jer će onda ja početi raditi iste stvari, ali ne prema vojsci. Pa je to osobni motiv, možda? Za vas potpuno nebitna osoba, za mene nije poznata javnost. Inače nije dobro da takve osobe, jer za ovu osobu do jučer niko nije se čuo. Jer možete samo razjasniti? Razumijete, dakle, to je časnik koji je odlikovan, koji je bio u ratu 1991. godine, koji je završio ratnu školu. Vojničina. Pusti ga da ode u mirovinu kod čovjeka. Dakle, ovo je isključivo ponižavanje. Međutim, nemojte mi, dakle, ovo je razgovor sa njegovim političkim skrbnikom. To je Plenković. Dakle, on sve zna, njegovi najbliži suradnici su usmeno i on pisano obavještavani zadnjih 10 dana. Šta se događa, koji je problem, koje će posljedice moguće biti, sve zna. Dakle, nije ništa napravljeno. Sad je u Briselu, tamo vjerojatno kuplja Združene snage za napad na pravcu Volga-Don i oslobođenje Krima, to je jako lijepo, ali tu imamo problem. I to je druga stvar.
tražit ću još sutra da se, jer se donosi proračun za sljedeću godinu, sastane vijeće za obranu zbog zabrinjavajućeg materijalnog stanja u oružanim snagama. Dakle, zabrinjavajućeg materijalnog stanja i stana opremljenosti u oružanim snagama. Zrakoplovi super, podržao sam, inače previše stvari podržavam. Prelazim preko nekih stvari koje bi trebao kritizirati. Međutim, imamo stanje na koje se upozorava interno. Dakle, dopisi kruže, ne poduzima se ništa. Ministar to nije u stanju jer nema nikakav politički autoritet i autonomiju. Opet idemo na skrbnika. Možete nam pojasniti koji bi to osobno... Umjesto da se bavi, dakle, ono, eurazijskim pitanjima, ne, neka se bavi, dakle, svojim suradnicima kojima ovako ponašanje odobrava. S ministrom, dakle, nemam, komuniciraju moji suradnici. Znači, ministar komunicira s njim oko ovoga, niste ni znali... Jesam na kraju, jednom onako neformalnom prigodom, i rekao je da ne želi čuti za tog čovjeka.